Danas u proceduru upućujem prijedlog zakona prihvaćanjem kojeg bi ovaj Visoki dom riješio dva problema. Izjednačio bi korisnike mirovina za dugogodišnji staž, to je onih 60 godina života, 41 godinu staža koji su umirovljeni do 31.12.2013. i imaju penalizaciju mirovine od 9% i one umirovljene nakon 1. siječnja 2015. godine sa istim uvjetima koji nemaju penalizaciju. Kod najniže mirovine to iznosi 41 godina puta 70 kuna jednako 2.870 kuna minus 9% 2.612 kuna. Čovjek je zakinut za 258 kuna mjesečno ili 3.096 kuna godišnje. Što je mirovina veća, to je i ova razlika veća kao i gubitak umirovljenicima koji su uvjet 60-41 imali prije 31.12.2013. Osobno se u ime tadašnje koalicije ispričavam jer smo tu posebnu kategoriju umirovljenika bez penalizacije ugradili u zakon 2014. godine unatoč velikim pritiscima Svjetske banke i Europske komisije da to ne činimo. To smo učinili zahvaljujući najviše pritisku 4 zastupnika HSU-a u Saboru, no nismo riješili ranije umirovljene koji su zadovoljavali kriterij 60-41. Imali smo plan to riješiti kao i obiteljske mirovine na europski način 2016. godine, ali na parlamentarnim izborima 2015. kao i 2016. su nam građani uskratili odnosno nismo zaslužili njihovo povjerenje u dovoljnoj mjeri. Drugo što želim ovim prijedlogom zakona je ukinuti penalizaciju najnižih mirovina koja se kreće od 9% do 20,4% za 5 godina ranijeg odlaska u mirovinu ovisno o godini umirovljenja. Najniža mirovina određuje se na način da za godinu staža nitko ne može imati manje od 70 kuna. To bi trebalo biti to. Najniže mora biti najniže ako poštujemo logiku i matematiku. Mislio sam da se ispod najnižeg ne može pasti osim u ljudskoj gluposti i politici, ali jesmo. Našli smo dno dna i otišli ispod. Nikako nisam mislio, a ne mislim ni sada, da za to ima mjesta u mirovinskom sustavu, da netko nekoga sa 2.000 kuna mirovine za 30 godina staža može doživotno kazniti sa 18% manjom mirovinom što iznosi 1.722 kune odnosno uzeti mu zbog tog 5 godina ranijeg odlaska u mirovinu uzeti mu trajno 378 kuna. Siromašnog, izraubanog radnika sa 30 godina staža osudili smo na doživotnu bijedu i siromaštvo, a pretežno su u toj situaciji žene. Da apsurd bude veći, ako bi slučajno našle posao do 4 sata dnevno, po zakonu, da negdje zarade legalno 1.000 kuna mjesečno, onda bi im se i ta crkavica od mirovine smanjila. Prisiljen sam govoriti ovako grubo i brutalno jer u ovoj zemlji fini tečni jezik, tečni govor nitko ne razumije. Da zaključim, u prijedlogu zakona predlažem da se ukine penalizacija najnižih mirovina i da se prestanemo lagati. Ako smo normalni, ne postoji niže od najnižeg prava. Ne postoji. A nažalost u ovom društvu egzistira 20 godina i proizvodi užasnu količinu žalosti i tuge za korisnike najniže prijevremene mirovine. Da se razumijemo, svi moji prijedlozi zakona su rješenja i dio mozaika moje borbe protiv siromaštva za iskorjenjivanje života u bijedi bivših vrijednih radnika koji su u ovu situaciju dospjeli ne svojom krivicom. Svi ih mogu ignorirati, no zatvaranjem oči pred nepravdama naše građane činimo nesretnima, budite svjesni toga. Hvala lijepo.